Ja sam ovdje predstavnik udruge profesora Baltazar koja već 5 godina radi na projektu ZEZ, to je skraćenica od Znanstveno-edukativno-zabavni centar Zagreb. Mi smo prošli kroz dosta tih faza, dakle prva faza je zapravo objašnjavanje što je to ZEZ. Na to smo potrošili dosta vremena, sad zapravo smo u ovoj fazi da dokazujemo se pred znanstvenom i poslovnom zajednicom u isplativost projekta i treća faza, dakle mi smo inače u pipelineu za EU fondove i mi očekujemo da ćemo u vrlo skoro vrijeme zapravo završiti dokumentaciju jer imamo u toj evaluaciji koja je pozitivno ocijenjena od strane Europske komisije neke korake koje moramo napraviti, ali za to je potreban javni partner u ovom slučaju. Međutim, evo, tu je, baš imam i čast što sam ispred i što sam upoznao prvi put i osobu iz Mondragona, opet zahvaljujući inicijativi i Razvojne agencije Zagreb i Ureda za gospodarstvo, došli smo do jednog formata koji se zove zadruga. Možda će vam se to činiti presocijalistički, ali kooperative su vani jedan format, jedan model koji jako dobro funkcionira. Mondragon je jedan od sjajnih primjera, oni imaju i proizvodnju, imaju i banku, oni imaju tehnološke centre, mislim da su treći u Španjolskoj po broju inovacija, dakle ipak se može raditi na taj način i ovdje vidimo taj spoj znanosti i gospodarstva koji može jako dobro funkcionirati. Važan segment, sve ovo što radimo ovih 5 godina je bilo free of charge, dakle mi smo uložili svoj novac, svoje vrijeme da bi došli do nekakvog cilja, da bi došli do praktički potpisivanje ugovora sa gradom i sa državom i da zapravo pokrenemo cijeli taj projekt. Naš cilj je dugoročno raditi u tom centru. Mi smo oko sebe okupili mrežu popularizatora znanosti. Pričali smo isto danas o komunikaciji. Mi 5 godina radimo na komunikaciji. Nama će ovdje partneri biti i Carnet, i Institut Ruđer Bošković, i Razvojna agencija Zagreb, i Etička banka, i mreža popularizatora znanosti. Dakle, mi smo 5 godina komunicirali, nismo se dali u sve probleme koje smo imali i mislim da je to put kojim treba ići. Dakle, još jedna isto važna stvar o tom impaktu. Prošle godine baš na konferenciji u Italiji znanstvenih centara, jako smo vani aktivni, imali smo prilike čuti po prvi puta i napravljene analize. Znanstveni centri su nastali prije 25 godina, bilo ih je 300, sad ih je 3000. Edwin Persson, inače osnivač Excite-a i to je Europska mreža znanstvenih centara i osnivač Helsinškog Science centra Heureka, napravio je jednu sjajnu analizu. Dakle, impact otvaranja Science centara u gradovima ima, zapravo taj utjecaj ima na barem 5 društvenih područja, i na gospodarstvo, i na obrazovanje, i na socijalu, na turizam, dakle, na kulturu, naravno. Recimo, u Argentini je otvoren u 11. mjesecu u Buenos Airesu prvi Science centar, on se zove 3C, Centar kulture i znanosti, Centro di Cultura e Scienza, dakle, to vam točno i govori koliko je to značajno. Dakle, mi smo inače radeći i, dakle, još jedan taj način kako smo došli do rezultata je da smo strašno aktivni u vanjskim asocijacijama. Osim Excite-a, ja sam inače board member USE, to je Europska asocijacija znanstvenih evenata. Prije 2 godine, zahvaljujući tom našem radu, grad Zagreb inače dobio titulu grada znanstvene kulture. To je potpisana je Bremenska deklaracija. Grad Zagreb je jedan od 50 gradova koji ima tu titulu. Nažalost, to u medijima, naravno, nije propraćeno, te dobre vijesti kod nas očito ne idu. Dakle, spominjao sam te aktivnosti prema vani. Ovdje radimo jako puno. Jedan od naših najznačajnijih projekata, evo i Marko je bio prisutan, to je znanstveni piknik. Ove godine će on imati 5. sezonu, dakle 5 godina što se održavamo. Dakle, ovo vam je slika koja je gotovo svake godine na pikniku. Prošle godine u 2 dana gotovo 50.000 ljudi. Evo, ja sam se jučer vratio iz Trsta, tamo je bio 3. Maker Fair, prvi dan se zvao nama u čast Science piknik, jer su vidjeli kako smo mi to odradili sa najmlađima i evo, širimo i dalje, dakle, nekakav naš impakt i dalje. Drago mi je da se spajamo sa svima. Ono što još isto možemo najaviti ove godine na znanstvenom pikniku, kao što je i Zagreb Forum ima zemlju partnera, nama bi trebala biti zemlja partner Slovenija. Ovdje ćemo isto s našim slovenskim kolegama napraviti jednu sjajnu priču i predstaviti se.